Rubriku Veliki koraci malog Lovre donosi vam HEP, više od struje. Evo, Lovro, kao što sam ti obećao, doveo sam te na najveću hrvatsku hidroelektranu Zakučac. Dede, jesi li siguran da smo na pravom mjestu? Ja tu ne vidim nikakvu hidroelektranu. Vidim samo stare kuće i dalekovode. Pa ne vidiš, upravo stojiš na njoj. Ona ti je ukopana duboko u planinu Mosor. A ni stare kuće nisu kakvima se čine. Kako se ulazi u Zakučac? Kroz dugački skriveni tunel koji ćeš upravo vidjeti. A moj prijatelj Joško odveće nas unutra. Koliko je dugačak ovaj tunel? 330 metara do strojarnice, ali imamo tu i dva puno duža tunela kroz koje voda iz rijeke Cetine dolazi na strojeve za proizvodnju električne energije. Dva? Da, dva i svaki je dugačak 10 km. A kad je pušten u pogon, Zakučac je proizvodio 2 puta više energije od svih hidroelektrana bivše države. Što misliš, koliko je potrebno vode da prođe kroz tunel u 1 minuti? To uopće ne mogu zamisliti. Na punoj snazi kroz tunele može proći 14.400 metara kubnih vode u minuti. Znaš koliko je olimpijski bazen? To ti je kao 5 olimpijskih bazena. I sva ta voda dolazi na naše 4 turbine koje pogone ove generatore. A koliko ljudi dobiva struju iz Zakučca? Mi proizvodnjom pokrivamo 3 županije, Dubrovačko-neretvansku, Splitsko-dalmatinsku i Šibensko-kninsku županiju. To je oko 420.000 kućanstava. A zašto je ukopana u planinu? A gradila se davnih dana, 10 godina poslije Drugog svjetskog rata. Jedan od razloga bila je sigurnost. Drugi razlog je što kameni masiv planine Mosor zauzdaje tu veliku snagu vode koja dolazi kroz tunele na naše strojeve. Lovro, sad kad si vidio našeg giganta sa Cetine, Joška ćemo pustiti da ide dalje raditi, a tebe vodim da vidiš staro selo. Deda, čini mi se da ove kuće nisu napuštene, ali kako tu netko smije živjeti? A tu ljudi rade. To su ti HEP-ovi uredi. Nisu htjeli rušiti stare kuće i napraviti moderne zgrade, već su renovirali staro selo kako bi sačuvali bogatu kulturnu povijest. Koliko su stare te kuće? Oko 300 godina, neke i 400, puno starije od Zakučca. Ali koliko mi se čini, još će godinama biti zajedno. Kao i mi. Baš kao i mi. Rubriku Veliki koraci malog Lovre donosi vam HEP, više od struje.